A došlo je u predajama da insan, njegov sudnji dan nastupa u kaburu. Pa je došlo za nevjernika, kaže Allahov poslanik, kada mu postavio na pitanja ko je tvoj gospodar, ko je tvoja vjera, ko ti je poslanik, pa ne zna ni odgovoriti, otvorit će se, kaže, prema njemu džehennemska vrata. Allahu ekber. Toliko će mu se kabur stjesniti da će mu rebra jedna kroz druga prolaziti. I ne samo to. On će kazati, kaže, gospodaru, nemoj da nastupi sudnji dan. Jer je on tek sada shvatio da je sve istina čemu su pozivali poslanici. A kaže, vjernik koji da odgovor ispravno, njegov kabur će se proširiti. Džennetska bašta, otvoreno prema džennetu, dolazi otuda miris džennetski. Široko koliko oči mogu vidjeti. Pa će on kazati, ja rab, što prije nek nastupi sudnji dan.